Dobrodošli na kanal Kvantnium. Kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Jedan od najvećih naučnika ikada, gospodin Albert Einstein, rekao je da je sve u životu vibracija. Ne postoji ništa u univerzumu što ne vibrira. Svaki pojedinačni atom, molekula, svaka veza između atoma, sve čestice u svemiru, naše tijelo, zemlja, sve zvijezde, galaksije, pa čak i cijeli svemir su u stalnoj vibraciji. Svi oni vibriraju na određenoj frekvenciji. Teorija struna također kaže, sve u univerzumu je sastavljeno od izuzetno malih, jednodimenzionalnih vibrirajućih objekata, poznatih kao strune. To vibracijsko stanje strune je odgovorno za masu, naboj i druga svojstva materije. Ove strune su najmanja stvar u svemiru. Kako su sve stvari sastavljene od ovih sićušnih vibrirajućih struna, to znači sve što je prisutno u svemiru vibrira na određenoj frekvenciji. Prema najvećem geniju svih vremena, našem Nikoli Tesli, ako želite da pronađete tajne univerzuma, razmišljajte u smislu energije, frekvencije i vibracije. Uzmimo neke primjere. Znate li da cijeli naš svemir vibrira na frekvenciji od 432 Hz, a naša planeta Zemlja vibrira na frekvenciji od 7,83 Hz? Ovo je prirodna frekvencija Zemlje, koja se naziva Schumannova rezonanca. Prirodna frekvencija Zemlje štiti sva živa bića na Zemlji, stoga je neophodna za nas. To je razlog zašto astronauti nose Schumannov rezonantni generator u svemir kako bi ih održali psihički i fizički spremni. Možda ste primijetili kako se naše raspoloženje mijenja u zavisnosti od vrste muzike koju slušamo. Možemo osjećati sreću, tugu, energiju ili različite vrste emocija u zavisnosti od pjesme ili muzike. Možda niste znali da postoje određene frekvencije koje mogu promijeniti naša osjećanja, raspoloženja, pa čak i fizičko zdravlje. Na primjer, ako čujete nisku frekvenciju od oko 19 Hz, tada ćete početi osjećati strah. Iako ljudi nisu u stanju da čuju tako niske frekvencije, budući da je čujni domet ljudi od 20 Hz do 20 kHz. Ali i dalje će frekvencija od oko 19 Hz proizvoditi osjećaj tjeskobe i straha, iako je nismo u stanju čuti. Na isti način ćete se osjećati opušteno i smireno u prisustvu frekvencije od 432 Hz. I ne samo to, frekvencija od 432 Hz ima mnoge iscjeljujuće efekte na vaš um i tijelo. Ovo pokazuje kako naše tijelo reagira na različite frekvencije. Naše ljudsko tijelo vibrira na prirodnoj frekvenciji od 7,5 Hz, što je prilično blizu prirodne frekvencije Zemlje. Znate li da postoji određena frekvencija povezana sa određenom emocijom? Šta je emocija? Emocija je jednostavno pokret, što znači energija u pokretu. Ovdje možete vidjeti grafikon koji pokazuje frekvencije različitih emocija. Više frekvencije znači veće vibracije,
što odgovara stanju visoke energije. Na grafikonu možete vidjeti da dobre emocije imaju višu frekvenciju, dok loše emocije imaju niže frekvencije. U stanju prosvjetljenja frekvencija je najviša i iznosi više od 700 Hz, a emocija stida odgovara najnižoj frekvenciji vibracije ili najnižoj energiji, što je jednako 20 Hz. Na najvišim nivoima frekvencija, poput 700 Hz ili više, naš um ulazi u stanje nadsvijesti. Supersvijest je blaženo stanje samospoznaje. Ovo stanje bez ega je izvan svjesnih i podsvjesnih stanja uma. Pronašao sam neke zanimljive stvari u ovoj tabeli koje su mi pomogle u naučnom razumijevanju života na bolji način. Posebno su mi pažnju privukle frekvencije mira, neutralnosti i želje. Primjećujete da je frekvencija mira druga najviša frekvencija nakon prosvjetljenja. To pokazuje koliko je mir na višem nivou od radosti i ljubavi. To znači da kada ste mirni i opušteni, vibrirate na većim frekvencijama u poređenju sa zaljubljenom osobom ili osobom koja uživa u zadovoljstvima svjetskih stvari. Tako da je i nauci jasno da je postizanje mirnog stanja blaženije od trčanja i ovozemaljskih zadovoljstava. Druga emocionalna frekvencija koja mi je bila zanimljiva je frekvencija neutralnosti. Pogledajte grafikon i uočit ćete da je frekvencija neutralnosti 250 Hz, što je viša od frekvencije hrabrosti i emocija ponosa. To znači da vibrirate na višoj frekvenciji ili višoj energiji kada ste u neutralnom stanju. Učestalost neutralnog stanja veća je u odnosu na frekvencije stanja hrabrosti ili trenutke ponosa. Još jedna učestalost emocija koja me je iznenadila je učestalost želje. Pogledajte na kom mjestu je ova frekvencija želje prisutna u grafikonu. Pokazat će vam koliko je loša ova naizgled bezopasna emocija želja. Ima nižu frekvenciju čak i od ljutnje. Svi znamo koliko osoba postaje nekontrolisana i divlja kada je ljuta. S druge strane, emocija želje djeluje tako tiho i bezazleno. Zašto onda emocija želje nije poželjna i prisutna je na nižoj poziciji u grafikonu? Zašto je to više zla emocija od očigledne zle emocije nasilnog bijesa? Zapravo, želja je osnovni uzrok svih zlih emocija i glavni uzrok tuge u ovome svijetu. Sve dobre ili loše radnje prvo počnu sa nekom željom u našem umu. Ljutnja također prozilazi iz neispunjenih želja. To nije filozofija, nauka o našem tijelu to kaže, što se može vidjeti na ovom grafikonu frekvencije emocija. Kako sada znamo da je sve u životu vibracija, čak i naše mentalno stanje i emocije. Dakle, kakav ste tip osobe, vaša ličnost, vaša priroda i ponašanje također ovisi o vrstama frekvencija koje dominiraju vašim mozgom. Postoje ponavljajući obrasci neuronske aktivnosti u centralnom nervnom sistemu koji se nazivaju neuronske oscilacije ili moždani talasi. Sada ću vam reći neke vrlo zanimljive stvari o moždanim talasima
i njihovim vrstama. Nastavite gledati. Mozak sadrži milijarde neurona i ti neuroni su u prosjeku povezani sa hiljadama drugih neurona. Dakle, možete zamisliti koliko je složena ova mreža neurona. Kada mala električna struja prođe kroz neutralnu mrežu, dolazi do komunikacije između neurona. Kada se veliki broj neurona aktivira istovremeno tokom komunikacije između njih, neuroni tada proizvode električni impuls. Ovi električni impulsi mogu se otkriti i analizirati postavljanjem elektroda na tijeme. To se naziva elektroencefalografija ili skraćeno EEG. Moždani valovi kategorizirani su u pet tipova na temelju učestalosti oscilacija električnih impulsa. Ove vrste su delta, teta, alfa, beta i gama u rastućem redoslijedu frekvencije. Delta moždani talasi odgovaraju električnoj najnižoj frekvenciji i najvećoj amplitudi impulsa, dok gama moždani talasi predstavljaju najveću frekvenciju sa najnižom amplitudom impulsa. Ovdje treba napomenuti da su u mozgu prisutne sve vrste moždanih talasa u isto vrijeme, ali određena vrsta moždanih talasa općenito prevladava tijekom izvođenja određene vrste aktivnosti. Možete vidjeti poređenje između tipova moždanih talasa ovdje na slici. Hajde da ukratko razgovaramo o svakoj vrsti moždanih talasa. Delta moždani talasi se nalaze između frekvencijskog opsega od 0,1 do 3,5 Hz. Imaju najnižu frekvenciju i najveću amplitudu. Ovi moždani talasi su uočljivi kada spavamo u stanju bez snova. Smatra se ljekovitim stanjem. Delta moždani talasi su dominantni kod beba do jedne godine. Informacijama koje se nalaze u nesvjesnom umu pristupa se putem delta moždanih talasa. Kada se nivo delta talasa poveća, osoba postaje manje svjesna fizičkog svijeta. Teta moždani talasi imaju frekvencijski opseg od 4 do 8 Hz, što je više od delta moždanih talasa. Teta moždani talasi skladište je emocija, sjećanja i osjeta. Pripadaju stanju između budnosti i sna. Ovi moždani talasi su povezani sa podsvjesnim umom. Teta moždani talasi su najjači u stanju sanjanja. Oni su istaknuti tokom duboke meditacije i sanjarenja, kao i kada se um duboko odmara. Teta moždani talasi se lakše osjećaju dok obavljate neke jednostavne zadatke gdje ne treba naša pažnja, kao što je pranje zuba, tuširanje itd. Alfa moždani talasi su u frekvencijskom opsegu od 8 do 12 Hz. Ovi moždani talasi su najjači kada smo potpuno opušteni, mentalno i fizički. Naše raspoloženje je mirno, a mozak je svjestan. Uočljivije su kada su nam oči zatvorene. Čini se da alfa moždani talasi premošćuju svjesni i podsvjesni um. Alfa moždani talasi se više opažaju tokom obavljanja aktivnosti, poput joge ili zadataka koji uključuju kreativnost. Beta moždani talasi pripadaju frekvencijskom opsegu od 13 do 32 Hz.
Ovi moždani talasi su lakše uočljivi dok smo uključeni u aktivno razmišljanje, rješavanje problema, donošenje odluka ili aktivan razgovor. Učestalost beta moždanih talasa je veća od frekvencije alfa, ali je njihova amplituda manja. U ovom stanju naš mozak je potpuno budan i jasan. Gama moždani talasi padaju u frekvencijski opseg od 32 do 40 Hz, što je najviše u poređenju na frekvencije drugih vrsta moždanih talasa. Gama moždani talasi nalaze se u svakom dijelu mozga. Gama moždani talasi se više nalaze u mozgu kada koristimo mozak do maksimuma i duboko su uključeni u rješavanje problema i proračuna. Oni su uočljivi kada se između neurona odvija teška obrada informacija u mozgu. Dakle, ovo je bilo 5 različitih tipova moždanih talasa. Sada možete shvatiti kako je vibracija sve, kako se sve kontrolira i sastoji od vibracije. Svi mi, uključujući živa ili neživa bića, nismo ništa drugo nego samo vibracijske energije. Hvala vam na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!